Mlade obitelji danas u gradu imaju ograničene mogućnosti po pitanju odabira lokacije za stanovanje. Stanova za duži najam gotovo da i nema, cijene za kupnju sežu u nebo. Gradonačelnik Mato Franković najavljuje, uskoro kreće gradnja čak 120 stanova baš za mlade i to po sljedećem modelu. Sigurno da se ide prvo u desetogodišnji najam po fiksnoj cijeni od 1500 kuna metar kvadratni, a nakon toga mogućnost kupnje po cijeni od 1300 eura metar kvadratni, a sav onaj iznos koji je plaćan tokom desetogodišnjeg razdoblja će ući u cijenu kvadrata stana. Odabrana je lokacija u Solitudu, što neki smatraju može biti dobar temelj za zlouporabu, jer bi se neki korisnici ponovno mogli okoristiti povlasticama i stan izdavati turistima. Franković to vidi drugačije. Kad se priča o poticanoj stanogradnji za mlade po posebnom dubrovačkom modelu, ne radimo socijalne stanove, već radimo stanove za mlade obitelji i ne vodimo se onome, dakle, ekonomski, je li Solitudo preskup. Naravno da nije preskup, jer ovaj grad je orijentiran prema mladim ljudima, prema svojim sugrađanima i smatramo da je lokacija Solituda izvanredna. Poticajnu mjeru grada podržavaju i iz Dustre. Naime, stambeno zbrinjavanje za mlade bila je jedna od temeljnih točaka predizbornog programa najmlađe stranke u gradu. Zajedničkim snagama idemo u realizaciju tog projekta, iako smo mi malo više zagovarali da to bude u više degradiranim područjima poput Osojnika, Gornjih Sela, koji bi na taj način i oživjeli, ali s obzirom na da ovdje imamo zemljište vrtlara koji se utrenuje, naravno, i gradski može postati, onda ovdje ubrzava se stvar, tako da ti stanovi su realnost da će se napraviti u izvjesnom budućem vremenu. Sličnog je mišljenje i gradonačelnik koji ne vidi ništa sporno u tome što je zemljište u vlasništvu gradske tvrtke. Naravno da grad može otkupiti od tvrtke u svom vlasništvu. Pronašli smo model kako i na koji način to najbrže riješiti. Krećemo sa projektiranjem. Stanovi će biti namijenjeni onima kojima je najnužnije rješavanje stambenog pitanja, napominje Franković, te dodaje kako ovaj put neće biti manipulacije kao što je to bila situacija sa POS-om 2 u Mokošici. Grad će kontrolirati prostor na 10 godina i ukoliko netko pokuša sa manipulacijom, grad će automatski raskinuti ugovor i predati ga sljedećem na listi. Osim stanova, uskoro će se u Solitudu graditi i vrtić, a stambeno zbrinjavanje za građane Dubrovnika neće stati samo na Solitudu. Franković najavljuje urbanizaciju i okolnih dijelova grada, prvenstveno Pobrežja.